E, nakon dva ili tri mjeseca stiglo na izvreme da se snimi Hellvapov Vapov MD ili ti MD RTA. Pa da vidimo. Kada mi je stigao prvi primjerak, srebrni, okričio sam video na Instagram i rekao da i pored četiri mane, Atomizer uopšte nije loš. Ili sam rekao da, ne znam, atomizer ima četiri mane, pa da vidimo tako nešto. Point priče, sljedeći atomizer ima te četiri mane koje su, u mom slučaju, ili ti četiri mane što se mene tiče, postovi sa iste strane, ogromna komora, velika rupa za protok vazduha ispod lijača, mada i ne mora biti velika, ogromni kanal za natapanje, i zapravo pet stvari, peta je falš vazduh. Sa crnim primrkom situacija je malo bolja, malo bolja, pa da vidimo. Kelvip MDRTA, malo dugo odlagano recenzija. Da, to je pakovanje šta piše ovdje tu Airflow Turntables, lijepo, lijepo, skračan check radi, boja crna i pozadnje imam informacije što je u pakovanju, ali to će vam reći ja. Pakovanje, imamo i tu nešto, aha, pa to je ovdje. Da, da, dobro. O, daj, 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 evo ga, to, atomizer, rezervni delovi, dole su papirići, Ove ja ne znam na šta ljudi ovo lepe, ali ako lepe, eto, imate da nalepite. Pusto za upotrebu. Ćao. Kutija sa rezanim djelovima, tu imamo svašta. Imamo drip tip, buckasti sa ovim ovdje, ovdje graničnikom koji služi da se top cap otvori, ali to ću pokazati kasnije. Crni šavcigir, cool. Ovdje imamo rezene gumice, imamo grejače i imamo airflow drugi. To će trebati. I imamo naravno rezene stakleni tank što je skroz korektno. I to je ovaj stakleni tank. Pa možemo njega da koristimo, njega nisam koristio. Što da ne. Idem samo prvo da ga oprem tank je opran, možemo da pređemo na atomizer, operite naravno i atomizer kada stigne, evo nam ga atomizer, lep, ne mogu da kažem da nije, lepo mate crna, divna boja, sa dvoje ovaj strane, konektor, na i, ok, ajde. mislim, ne znam što više pričamo, na ima, ne smeti ništa, stajani stil, stajani stil na vodu, nema nekih problema, sve je ok, pozlećeni 510 pin, prsten za podršavanje protoka vazduha, imate ukupno šest rupa, Evo, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I prsten. Ha, prsten, prsten. Čas ima falš vazduha, čas nema u smislu sljedećem. Stavite ovako, nema falš vazduha. Stavite milimetru levo, ima falš vazduha. Tako da, ok. S obzirom da sam imao srebrnik koji je imao falš vazduha, kako da ga namestim, super. Ovo može se našto da nema falša, tako da svaka čast, iako realno nije svaka čast, ali dobro. 510 drip tip i rupa gore, to je rupa dole. Crkla mi je baterija, pa moramo ručno. Ili ti moramo analogno mjesto digitalno. A analogno to je, koliko je to, za malo pa 3 mm, ali tako? Samo da vidim. Da. Za malo pa 3 mm. A da sa šipkicom, može će tako biti lakše. I bolje. To je 2,5. Ovo je 2,5. I ima malo lufta, dakle 2.78, aj tako ćemo reći. Što za moj ukus i nije neka sreća, no dobro. Ovi ovdje graničnik služi da ne može da slučajno da otvorite top cap. A top cap se otvara tako što ovdje je obeleženo, gurnete u stranu i se jeli otvori. Inače, nije toliko jednostavno otvoriti ga, neće se slučajno otvoriti u džepu. Mada vremenom ova gumica će se oštetiti pa će biti malo labavije. Tako da ako koristite druge drip tipove, moći će da se otvori, sa ovim ne može. Uh, kad ga naravno stavite kako treba. I evo ga, to je to. Veoma, veoma cool. Ajmo dalje, imamo gravuru MD unutra i to je sve što imamo gravura, dole par nekih kao detalja, ispi i gore, veoma lepo, veoma lepo. Idemo da otvorimo basu, izvenit ćemo tank, dakle tank menjamo, stavljamo bubble, drip tip, ajde da pokažemo i drip tip sa drugim drip tipom kako izgleda. Dakle, ovo je sa butskastim tankom i ovim drip tipom, a sa širim drip tipom, evo ga, pa izgleda lepše, ali ovaj drip tip je spolje previše širok, tako da mi ne odgovara ni on, ali izgleda lepo, izgleda lepo, nije da nije. Da vidimo prečnik samo rupe, Ajmo sa šipkom, bit će ovo preko 3,5, da, 3,678 otprilike. a ovdje šta kaže, pa boga mi 4 mm, Reći ćemo 3,8 mm, tako je najlakše. I Ajmo da vidimo dalje. Vidimo dalje, ostaje nam baza. Baza je jako bitna, pre baze komora također bitna i dimnjak. Evo, sve sam zaboravio. Nema, ovo nas ubi. Sve sam zaboravio, zaboravio sam kako snimam. Dimnjak je definitivno širi od 3,5 mm, a mu odvođe ne može da se izmeri. Mm -hmm. Pa, 4, hmm. rećemo 4, 4, nešto sitno, eto vidite. E, da vidimo komora. Komora, komora. kaže 16 mm, ako ja dobro vidimo da ovdje, 15, 15 mm, nije loše, ima i manjih, ali ajde, možemo da progledamo kroz prste, konus postoji, konus postoji, nije loš, volio bi da je komora malo manja, ali nije manja zbog ovoga. pa da vidimo. Na platformi imamo prvo što ne volim, postoje sa iste strane. Kad su postoje sa iste strane, jednostavno ne volim takvu romu i to je to ali dobro, nećemo reći da je ovo loša tomizir zbog toga, jednostavno ja to ne volim. Imamo, iako se nekada komora usporačeno može da prođe, znam moje potrebe ponovo, velika komora, samim tim velika i platforma. I o tome ćemo pričati kasnije. Šrafovi su dobri, nisu oštri, ne seku žicu i ima mjesto da se i fuse kleptoni, mautolang fuse leptoni i obična žica. Imate, ovo rupe za, to ćemo na kraju, to ćemo na kraju, to je užas. Imamo ovdje ovaj insert za vazduh, koji ide na buć, drži ga o ringu mestu i konkretno imamo dva komada, ovo je jedan, tri male rupe i jedna veća, elipsasta i imamo ovaj sa saće protokom vazduha, sa koliko je ovo, dva, četiri, šest, sedam rupica manjih i većim elipsastim otvorom. Tako da može se koristi kao RDTL ili ti Restricted Direct long. Kako protok vazduha funkcioniše? Funkcioniše jako lepo. Kroz ovu ovdje rupu vazduh izlazi, i vi sa ovim prstenom, jel, to je sa ovim šta god, možete štelovati kako želite da prolazi vazduh, to je skroz koju rupu. Imate ovaj delić ovde, evo ga tu, i on kruži ovuda, kruži po obudu, jednostavno rotirate u krug i stavite ono što vi želite, a ja želim ovaj protok vazduha sa tri rupice, tako da ćemo ovu ubaciti bilo kako, to i sada ovdje imate, ovdje vidite, kao male ureze, rotirate u krug. I kako rotirate? Tako otvarate protok vazduha. Sad je otvoreno recimo samo pola ove rupe. Sad je otvoreno malo više, još više, još više. Sad je otvoreno cijela ova rupa za vazduh. Dakle, ovo je elipsastan. ne prolazi, naravno. E, onda idemo dalje, dalje, dalje. Vrtimo, vrtimo, vrtimo. Dobro, desi se i ovo, naravno. Što da ne? Ajmo opet. Umacimo to. I izvrtimo recimo ovako, jer želim sve tri rupe da budu otvorene centrirat će rupe, to je to. Sada su ove tri rupe za vazduh otvorene, ova je zatvorena. Veoma cool. Kanali. Kanali za posljednje vate. Ovo je katastrofa. Ovo je katastrofa, prenatapa, mnogo prenatapa. Dakle, mnogo prenatapa i moram da vam pokažem kako se posljednje vate, jer je to veoma, veoma bitno. Inače, curiti katastrofa. Pričat ćemo i to malo kasnije. Grejač koji sam ubacio je 0.30 mm kantal, blago sam ga razmakao, ili ti razmakao sam namo da bi pokrio sve tri rupe za vazduh. Moglo je to još malo se razmakne, ali ovako mi je dogovora, tako da ga neću dalje dirati. Vata. Vata, vata, vata. Sad ćete obratiti pažnje na to koliko je vata potrebno za ovaj atomizer. Inače, vata Coilology Cotton, imate kod Smart Vapersa, smartvap.store i da vidimo. dužina koju želite da ostavite, samo da malo vratimo na namote, istina, malo vratimo na namote, pošto sam ih pomerio, tako, dužina koju želite da ostavite je, verovali ili ne, ova. Bukvalno toliko vate. Delo je nerealno, delo je smešno. Ali, verujte mi, želite toliko vate, inače će biti poplova. Uf, možda sam ipak malo pretrao, kamera vara. Samo da provjerim. Da, malo sam pretrao. Malo sam pretrao, ipak ćemo skratiti za neki milimetar. Na kameri sve ovo je dosta drugačije. Ovako. Dakle, da štrči van linija atomizera. Van linija atomizera i onda svu tu vatu lepo ubacite unutra. Iako delo je da je zatrpano i pretrpano, verujte mi, nije. Atomizar natapa, boš sačuvi. Ako stavite manje vate, sve će da iscuri. I to je užas. Također, slobodno natrpajte vatu i pritisnite. To inače ne bi trebalo da se radi, ali ovaj atomizar je toliko natapa da je to strašno. Ako vam to sad nije jasno, Trebalo bi da bude, vratit ću još nekih po treći denar, pa baš Ali dobro, dakle vate što je više moguće, čak se plašim da je s ove strane malo. Čak se plašim da je s ove strane malo i zbog toga ću je natrpati dole da bih smanjio natapanje što je više moguće. Dakle, guranjem vate na dole, ubijam njeno svojstvo natapanja i smanjujem kapilarnost. Eh, tako, to je to. To je to, malo ćemo popraviti te samo. Evo ga, sad to malo više reći na greč. I cipat ćemo tečnost u pitanju, vanem del, top shelf. I još jedna stvar stvari koju nervira kod atomizera koji mi postove sa iste strane, je to što ceo ovaj ovdje deo ostaje niskorećen. Ostaje i para će to da udara i da kruži bez veze, gubi se aroma, no dobro. Nema veze. Jednako su zamislili ovaj tom izraz da se koristi sa Matalang Fuse kleptorima. Što sam probao i nije loš, ali jednostavno ja ne volim taj stil parenja. I eto, vajte. veze. Para je malo toplija. Mada je i veće snage u pitanju i veći je protok vazduh u pitanju u tom slučaju. Naravno vi možete i smanjiti vazduh, ali onda je baš toplo i to mi baš ne odgovara. Ali i ovako ne radi loše. Sipamo tečnost i e, dobro, ide jako sporo. Što se tiče sipanja, e, kada imate drip tip, kad imate driptip, to nisam ni probao, sad ćemo da vidimo. U stvari ne možete imati drip tip, morate ga skinuti da biste dopolili, da biste otvorili, tako da tu neće biti problema. Evo ga, zatvoramo ovo i možemo da vidimo kako Hell Vape MD radi. Pa da vidimo. Tano je bio Hell Vape of MD, sad da vidimo kako radi. Unutra je parlament, 8 mg nikotina, 60% VG-a. Grejač je, oni koji ste vidjeli close-up-u, 11 W trenutno na Aegis Maxu. Ili ti, ponovo, Aegis sa Aegis, samo sa 21,7 baterijom, Pa da vidimo. Ne, rupa za razduh četvrta. Dakle, broj četiri. Falša skoro i da nema. Sada ga nema. Drip tip nije njegov. Stavit ću šorti, pošto šorti mi radi dosta bolje, ali je ružan do zla boga. Jako lepo sa onim širokim njegovim drip tipom, ali je široki drip tip previše širok, a uži je previše uzak. Tako da, šorti drip tip, akrilik šorti. Veoma fino. Veoma fino. Da li prvo da pričamo o aromi ili da pričamo o problemima? da vidimo, da vidimo. Idemo prvo na falš vazduh. Idemo na falš vazduh. Dakle, atomizer i ima falš vazduh i nema falš vazduh. U čemu je fora? Fora je što nema fore. Prsten jednostavno je jednostavno loše napravljen i falš vazduh postoji. E sad, kada prsten stavite na neku, neku određenu poziciju koja je, nema je, dakle, jednostavno ubodete u deo milimetra, super, nema falš vazduha. Ali, ukoliko okrenete malo u stranu, i dalje radi. Zanimljivo. Zanimljivo. Evo još jednom. Nema falš vazduha nigde. To je divno što nas dovodi do drugog problema ili do drugog rješenja. Jako komplikovano. Mislim, nije komplikovano ništa, nego ja sad komplikujem. Opcija, kada automizir nema falš vazduh, do sada je značila jedno. A to je da je automizir propiškio, da, i da su sve ostale rupe zapravo pune tečnošću. I zato nema falš vazduha. Zanimljivo. Mm. Tečnost je izduvana, vraćamo prsten i stavljamo ponovo na četvrtu rupu ili ti rupu broj četiri. Njuko ili yes. Vidite, dole počinje falš vazduh. Ako smanjimo na recimo dvojku, izlazi na sve strane. Sada, kako malo tečnosti bude sišlo išlo u sam jeli protok vazduha i raspršilo se po rupama, neće biti falš vazduha. Divno. Tako da, atomizer ima falš vazduh, koji se reši samo od sebe tako što malo tečnosti procuri, začepi se ostale rupe i onda nema falš vazduha. To sigurno nisu uradili planski, već se dešava što se dešava curkanje. Što se tiče curkanja i curenja, dva poznanika drugara, jel, su mi rekli više puta da ne mogu da napravim i jednostavno curi i curi i curi, što god radi curi. I ja sam mi ufazorio što nam ljudi nije on dobro vatan. I na srebrnom i na crnom sam napravio ukupno desetak buildova, jel, i na crnom se desilo. Na crnom se desilo, napravio sam grejač isti kao ovaj, smanjio sam vatu za malo manje nego što je bilo u close-upu. Znači za malo manje stavio tomizer u torbu, krenuo na posao, prazan, cela torba miriše na deking Vata vata, nevjerojatno je bitno da na nam trpate vatu kada mislite da ima mnogo. Kada ste sigurni da ima mnogo, verujte mi, nema mnogo. Slobodno produžite još malo i slobodno je onako nabijte dole, zatrpajte bez problema, bez bojazni da će se nešto desiti loše, u smislu da će nešto da zagori, slobodno natrpajte kanale vatom, zatrpajte ih, pretrpajte ih, jer atomizirana natrpa katastrofalno mnogo katastrofalno mnogo i zbog toga uvijek imate vlažni vape ili ti grejači uvijek pretopljen, ne pretopljen u nošnjem smislu, ali uvijek je vlažno kao na Kaifun Light Lite 2019, jel? Falš vazduh rješen tako što su rupe pune tečnosti. E sad, rješili smo problem falš vazduha, rješili smo problem grejača, pretrpali smo rupe zaposljenje vate vatom, jel? I sad možemo pričamo o aromiji. Realno, gledano, ovaj grejač nije za ovaj atomizer, ali i s ovom grejačem ne radi loše. Parlament je onako finu uh, duvanast, jel, duvanast, fina slučaj duvan kikiriki, po navodnicima kikiriki, znači ne znam zašto si pričaju da ja govorim da je ovdje puno kikrike, znači nije puno kikrike, kikrike je u pozadini, u pozadini, u pozadini, u pozadini, toliko daleko da je to strašno, a med ili ti slatkoća parlamenta se skoro pa i ne osjeća. Inače vidim da svi parlament prodaju kao duvan sa lešnicima. Ja nemam pojma da vi ljudi osjećate lešnike, ja sam pritom alergičan na lešnike. Trebalo bi da mi uvene grlo od parlamenta, a koristim ga godinama i nemam nikakav problem, ali dobro, prodaje se kao duvan sa lešnicima, ja pričam duvan kikrike med, gdje kriki i med jako, jako blagi. Na Hellwapu duvan vrlo dobar i malo gorčino kikirike dolazi u drugi plan, med na trećem mjestu. E sad, možda pričamo o velikoj komori koji su Uh, zaboravio sam tko je dizajnirao automizer, vjerojatno hitan, možda i nije hitan, no, pare nije ni bitno kogo da dizajnirao automizer, on je to zamislio kao što većina ljudi zamisli. Stavi komoru ovoliku, da bi mogli da vidjeti što veći gledač, a onda suzi dimnjak i suzi driptip i to je super. Ne, to nije super, to nije prava definicija mount i naravno da ovo ovaj jeste mount lang gdje može se koristiti kao mount lang i da je dobar automizer, ali jednostavno ko voli baš pravi pravcati mount

ne, može, kao što vidite može, ali ovaj atomizer sija punim sjajem. Kad mu ubacite Fused Klepton, natalan Fused Klepton, može čak i onaj koji dolazi iz njega i kad lepo to malo pojačate na 13, 14, 15, pa čak neko i na 20 ko voli, jel? Tu ovaj atomizer radi svojim punim sjajem, punom parom, ali kad mu zamijete drip tip. Ona njegov uži drip tip je previše uzak, i ako parite to na 17, 18, 20, vati sa fused Kleptonom, bit će grozno, a on je širok opet preširok i opet će biti grozno. Tako da zamijenite drip tip, drip tip je promašen 100%. Što se tiče Direct Langa, nisam probao Direct Lang jer dimnik je onako malih dimenzija kao što se vidi u close upu i tu Direct Langa baš i nema. Ima neke restriktiv Direct Lang, ali ovo ovaj je atomizer koji je prvenstveno zamišljen da bude Mauto i tako ga koristite, da kažemo neki jači Mauto Dakle, ne umarili normalni standardni pravi Mauto nego malo jači Mauto I što se tiče kvalitete izrade, tu nema nikakvih problema, osim naravno prstena koji ne valja ranije, a i sada ste mi predlagali da zamenim gumice, da stavim jeli, konac za zube, što naravno nije urodilo plodom, ni zamenim gumica, ni posljednje konca, ni pola kruga, ni jedan krug, ni dva kruga. Posle još jedan kolega napisao da time ne dobijem ništa, samo pomeram prsten i pravim još lošiju stvar, što jeste logično i jeste bilo tako, znači ništa nisam dobio time. Jednostavno prsten nije dobro rešen. Također javilo se vas, ne znam koliko more vas, kada sam imao srebrni atomizer i svi ste slali snimke kako jer puštate paru i nema faš vazduha. Pitat ću vas samo da li je slučaj isti kao i sa mojim primjerkom, da su rupe jednostavno zatvorene s pa zato nema faš vazduha ili stvarno nema faš vazduha. Ako stvarno nema faš vazduha, ja ne znam što vam kažem. Dva primjerka, faš vazduh pišem na sve strane. Što opet nije problem jer atomizir sam pušti tečnost po rupama, zatvori ih i onda nema faš vazduha. Curkanje nema ali imajte, uo, ne imajte, ne imajte, nego uzmite u obzir da sam stavio mnogo vate. Ovaj put sam stavio čak više vate nego što sam pokazao u close Ne znam koliko ću to sam da vam pokažem, ali vata je dalje pretapljena, a ovdje je ogromna količina vate. Znači, ogromna vate je bila, znači do ovog prsta, sa druge strane isto. Izvijem se sad što pokazujem baš ovim prstom, ali evo, s ćemo. Dakle, vata ima za izvoz. I i dalje atomizer pa može se Također kad otvarate bazu, kada otvarate bazu sad kad zavratite nazad, ovo ovdje će sve da iscuri, jer se skuplja na tom tu delu. I sad kad ovo zatvorimo, bit će i curkanja po samom tanku. Tako da je poželjno da to sve lepo opet očistite, ali u principu pošto se puni dozgo, nema potrebe to da radite, osim kada najdete grejač. I da rezimiramo, Hellvape MD, jeliti MD RTA i je ne mm. ja mogu da kažem prilično dobar manatomizer jer ima mnogo problema, ali je pristojan okej okay, manatomizer gdje je najbitnije da kanale zatrpate s vatom, inače ćete imati problema. Ako volite parite BZKV1 ili 1.5 ili ekspromizer, nešto što je tesnije i da parite na manjoj snazi, mada došao mi je skoro jedan čovjek u radnju, kupac, i pari ekspromizer na 20W sa 1.77 ohma ok, ako gledaš pozdrav za tebe i da, da, dakle vrela para, ali hoću kažem ako dugo parite vanato lang i parite ovo što ja zovem Prime vanato lang na 10 dana zvane svati Hell Vape MD vam neće baš leći pun potencijal ove ovaj automizere izlači sa vanato lang fuse lupterima. Pa, no što ste gledali, to je to.